Inače ništa toga. Kaj znači ovo twin? Ima nečega dva? Da. A gle, al tudum... Cilindra. Ovo tudum je s tudumom povezano. Je, je. Gle, kratki auspuh ima neki. Ko pije tudum, taj custom vozi. Slavice, ti sad u drugom planu, tebe niko ne gleda kad... Da. Ne diraj odmah. Jebate ko dijete, odmah prčka. Sjedaj, sjedaj, aj sjedni da vidiš kak je na tom sjedi. Ja mislim da bi mogao sjediti da bi... Aj bok. Ako mu štikle možeš zati, može sjesti. Gle, može sjesti.